Ja evo i tu ideju i takako pozdravljam i mislim da je ona i takako vrijedna truda, a da će u budućnosti sigurno dati svojih plodova. Osim na, rekao bih, na očuvanju ovog nacionalnog identiteta, što je negdje i naša zadaća, ja bih rekao, evo i ovdje za naše škole, za mene puno bitnija jest da ove škole postaju mostovi. Naši učenici koji stanuju u internatu, koji dođu iz čistih hrvatskih dijelova, imaju doista velikih problema i velikih poteškoća u prihvaćanju drugih. Ali nakon boravka ovdje, kad u razredu pored njega sjedi Sulejman, kad sjedi Jovan, oni će danas sutra, ti naši učenici i taj naš Ivan i taj Sulejman i taj Ivan preuzimati određene uloge u društvu. Na kraju krajeva bit će roditelji, pa će moći svojoj djeci posredovati da i onaj Sulejman, ni onaj Jovan nije njegov neprijatelj, nego njegov prijatelj. Evo, u tom smislu ja vidim misiju evo, i ove naše škole, ali ako Bog da i danas sutra i škole u Vojvodini koja će na taj način odgajati mlade generacije gdje djeca jedni u drugima neće gledati neprijatelje i suparnike, nego naprotiv prijatelje i danas sutra suradnike.